na seka pa da budemo možda. Pusi vozi Paris Dakar. Opa, lej, namali. Može ti gas. Mamo. 2 puta u krštanje. Kojim ćemo putem? Desnim putem. Iskoči na zički dvije gore koji je. Ha? Nije iskoči na gore dvije koji je. Kare, tu je pravo be gore načeka. Ne, tu. Gdje tu? Pravo? Karan, kada всичките карат. Карам да се разправя. Работа това не работи никой.